Nema goreg od svojatiti prolivenu krv za Hrvatsku, njezino utemeljenje i onda u ime istog toga pljačkati tu istu državu. I mislim da je vrijeme da se ljudi u Hrvatskoj suoče s ovom istinom, da spoje ove dvije informacije i da znaju da nisu sve politike iste, da nisu sve politike i političke stranke takve. I mi ih pozivamo da nam se pridruže, jer od mrmljanja sebi u bradu neće imati koristi, od apatije nema koristi. Ovakvi i slični će i dalje vladati Hrvatskom. Mislite li da je HDZ platio političku cijenu za to što je napravio, kao što kaže premijer Plenković, ili tek sad nakon što ova konačna presuda Vrhovnog suda donesena bi to trebalo stići na naplatu? A čime je to točno plaćena cijena? Time što se vodio spor 20 godina skoro. Time je plaćena cijena. A možda bi bila plaćena cijena da se spor završio i kada je bilo vrijeme, kada je bilo aktualno. Možda bi plaćena cijena bila u time da netko kaže, ljudi, ispričavamo se, oprostite. Oprostite što smo vas pljačkali. Možda bi cijena bila plaćena da svi oni koji su ne samo svjedoci, nego akteri tog vremena daju ostavke i pokupe se s političke scene, iz bilo kakvih odluka. Možda bi politička cijena bila plaćena kada bi oni konačno počeli provoditi ono što obećavaju svi tih istih 15 godina. To su promjene ovakvog sustava. Ne, oni su zadržali isti sustav i namjeravaju ga zadržati. Zadržali su iste te ljude iz istog tog vremena i ti isti ljudi su i danas akteri i donose odluke. A čak u svemu tome niti su se ispričali. Ne treba meni njihova isprika, niti će ljudi biti zadovoljni s njihovom isprikom. Neka konačno počnu mijenjati stvari, mijenjati ljude.